kao što znate svi, to je već šesti ciklus. I do sada, evo, prvi sat i pol vremena, zaprimljeno već više od 600 zahtjeva za subvencioniranje kredita. Do sada je u 4 godine, s 5 ciklusa, odobreno preko 17.500 subvencioniranih kredita i na to ime isplaćeno 460 milijuna kuna. Ukupno zaduženje po svim tim zaprimljenim i odobrenim subvencioniranim kreditima kroz naredne godine bit će isplaćeno 1.200.000.000 kuna. Lijep pozdrav i u moje ime, lijep pozdrav svima vama u ime svih vrijednih radnika, djelatnika Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Dobro jutro našim domaćinima danas. Sve ključne brojke imali ste prilike čuti od direktora APN-a. Dakle, u prošloj smo godini, nakon 2 ili 2 natječaja, nakon zaključenja, obrade i administrativnog rješavanja i sklapanja ugovora, istu mjeru najavili i za 2021., 2022. i 2023. Predmetnim izmjenama i dopunama krajem prošle godine osigurali smo, odnosno omogućili da sa otprilike 50 miliona državnih poticajnih sredstava i u ove naredne 3 godine uđemo u trajno rješavanje stambenog pitanja mladim obiteljima ovdje u Republici Hrvatskoj. Dakle, 50 milijuna kuna u ovoj, 50 milijuna, minimalno 50 milijuna kuna u 2022. i 2023. Dakle, sva ona pitanja koja smo imali, na koje u prvoj polovici prošle godine nismo imali dorečen odgovor, danas je potpuno kristalno jasno, ova mjera ide dok je mandata ove vlade, a siguran sam da će i duže.